Pozdrav svima! Evo me, vozim se u potrazi za novim fotografskim motivima. Popodne, 5 sati, na cesti sam između Čakovca i Novog Sela Rok i tražim nekakvo pogodno polje iz kojega bi mogao snimiti masivne dramatične oblake u daljini. Trenutno se nalaze negdje tam iznad Mure u Mađarskoj. Plan mi je nakon toga otići na Dravu kod Preloga i pokušati, ako budu uvjeti, uhvatiti zalazak sunca na vodi. Tako da vidjet ćemo kako će se situacija razvijati. Mislim da ću upravo ovdje skrenuti na poljski put, ne bi li pronašao nekakvu zanimljivu lokaciju gdje će se ti oblaci istaknuti. Evo, to su ti oblaci koji su mi se učinili zanimljivima. Onak dosta dramatično izgledaju. Samo malo da okrenem kameru još. Znači, to je ta nakupina oblaka koja mi je zanimljiva i sad ću probati pronaći nekakvu kompoziciju. Vjerojatno ću se fokusirati upravo na ovu skupinu oblaka ravno ispred mene, gdje ću nastojati naći nešto da napravim nekakvu zanimljivu kompoziciju. Su mi ovak fino, baš dramatični, prije nego mi sunce zađe za nekakav oblak. Zaustavio sam se na poljskom putu koji ste vidjeli u prethodnom snimku i pošto se sunce jako približavalo oblacima iza kojih će se uskoro sakriti, onda sam prvo se uhvatio fotoaparata i napravio nekoliko snimaka, i to svim žarišnim duljinama koje imam, znači od 16 do 300 mm. Nisam se okretao samo prema ovim oblacima koje trenutno vidite iza mene, nego sam snimio i još zanimljivih konstelacija oblaka koji se nalaze svud u okrug. U biti sam najzadovoljniji kompozicijama s teleobjektivom, jer lijepo komprimira prostor i fino se može izdvojiti neki zanimljive detalje. Širac je na ovom ravnom praznom polju, znači bez nekakvih istaknutih motiva, malo ipak preširok. To su oblaci koje sam snimio prvo širokokutnim objektivom, zatim malo kroz polje pogled na ovu drugu skupinu sa 24-105, naravno na 105 mm, i sa 300 mm sam snimio ovaj kadar gdje sam kadrirao ovaj odašiljač, zatim oblak do njega i ova dva grma šumarka štali su u donjem dijelu kadra. Kadar je završio, donji rub kadra je na ovom tamnijem usjevu u prednjem planu. Dakle, imam lijepe slojeve usjeva i sve je završio onak grandioznim oblakom u daljini. Ovo je situacija na zapadu. Nadam se da će se u tim oblacima naći neka rupa kroz koju će sunce ipak u posljednji čas na zalasku prosijati i učiniti mi kadar zanimljivim. Za sad, evo, svjetlo postaje
onak flat i iako su doduše oblaci i dalje dramatično osvijetljeni, sad ću usput idem prema Dravi i usput ću, ako ugledam nešto zanimljivo, to sigurno i snimiti. Evo me na Dravi, točnu lokaciju ću odabrati pomoću aplikacije Photopills. Vjerojatno svima koji se bave fotografijom, pogotovo pejzažnom fotografijom, jako poznata aplikacija. Podesit ću datum na današnji i sad vidimo gdje ova narančasta crta nam pokazuje gdje će se, u kojem smjeru će se u odnosu na mene nalaziti sunce prilikom zalaska. Sad, ako pogledam ove zavoje na starom koritu rijeke Drave, niti jedan ne odgovara u potpunosti tome smjeru. Međutim, meni trenutno najbliži zavoj je ovaj ovdje i taj djelomično se poklapa smjer toka rijeke sa smjerom u kojem će zaći sunce, pa ću se ja onda odvesti tamo i vidjeti koliki je u biti vodostaj. Sad ne bi trebao biti visok i tu ću onda u biti ovdje se nalaze te kaskade na kojima bi moglo biti dosta zanimljivog kamenja koje će mi onda činiti lijepi prednji plan i sa lijepim večernjim nebom onda u pozadini. Tako da idem sad tam vidjeti kakva je situacija i hoću li tamo moći složiti nekakvu zanimljivu kompoziciju. Evo me na lokaciji, međutim tu je situacija malo razočaravajuća. Prvo, ima milijardu komaraca i stvarno je stanje nepodnošljivo kad se toga tiče. Razina Drave je prilično visoka i nema uopće vidljivih onih kaskada, tako da ne znam, mislim da najvjerojatnije neću ovdje ništa fotografirati. Znači tamo bi trebale biti one kaskade. One su sad pod vodom. Raj za ptice, za žabe i za komarce. Međutim za pejzažnog fotografa baš i ne. Izgleda da od fotografiranja na samom toku rijeke Drave ništa. Idem u auto dok me komarci nisu pojeli. I razmisliti o planu B. Nakon kraćeg razmišljanja odlučio sam šta sam odlučio. Odlučio sam se vratiti prema Čakovcu, pronaći neki zanimljiv motiv koji bi mogao smjestiti u zalasku sunca i to je, meni se čini to. Do zalaska sunca ima otprilike 2 sata, vjerojatno ću smisliti nešto pametno u tih 2 sata. Nalazim se na novoj lokaciji, neposredno izvan naselja Totovec na cesti prema Čakovcu. Ovdje sam jednom pred više godinu i nešto snimio jedno zanimljivo stablo u magli i sad sam došao vidjeti kako to stablo izgleda u uvjetima kakvi su danas.
Ja se nalazim na ovome mjestu, a stablo je ovdje. Evo, to je stablo o kojem sam pričao. Sunce se nalazi tam i svijetli kroz oblake, tako da je svjetlo onak nekako malo čudno. Zelenilo ima nekakav metalni odsjaj. Plan mi je fotografirati širokokutnim objektivom i probati u prednji plan uključiti ove makove uz cestu, pa iskoristiti cestu kao krivulju, liniju vodilju koja će voditi pogled prema stablu. Nebo iza stabla je onak dosta razigrano i zanimljivo, pa bi cijeli kadar mogao možda čak i dosta zgodno izgledati. Idem sad uzeti fotografsku opremu i probati napraviti kadar kako sam ga upravo opisao. Kadar kroz objektiv mobitela i fotoaparata ne izgleda identično. Sa širicom je to sve ipak malo preširoko i možda sam malo previsoko. Pa ću pokušati spustiti fotoaparat niže i malo zoomirati i pretpostavljam da će onda konačni izrez biti 4:5 ili nešto slično tome, jer mi smeta sa lijeve strane stabla je nekakav šumarak dosta blizu i njega ne želim u kadru. Osim toga promijenit ću malo poziciju jer ću pokušati nekako odvojiti stablo od onog grmlja i stabala iza njega. Tražeći odgovarajući kadar, odlučio sam promijeniti i objektiv. Maknuo sam širokokutni 16-35 s fotoaparata i na njega montirao 24-105 objektiv. I sad fotografiram na otprilike nekakvih 40 mm, 35-40 mm, ali u okomitoj orijentaciji. Svjetlo je u međuvremenu, sunce se u međuvremenu sakrilo iza oblaka i sad postoji mala nada da će se probiti kroz neku rupicu. Treba mi samo doslovce sekunda, dvije dobrog svjetla da to svjetlo uhvatim, jer sam dosta zadovoljan kadrom. I vjerojatno će onda i cijela slika puno bolje izgledati. Kao što sam rekao, kadar je vertikalno orijentiran. U donjem desnom kutu nalazi se ova osušena trava uz desni rub poljskog puta, a lijevi rub kadra završava malo lijevo od ove zeljaste biljke sa velikim zelenim listovima i stabla, znači negdje na pola puta između stabla i šumarka. Zavojita cesta lijepo vodi oko kroz kadar, znači od te zeljaste biljke prema stablu, i za kraj sam ostavio onda u kadar sam uključio i ono malo stabla u daljini kao nekakvu kontru, protutežu ovome velikome stablu. I sad preostaje samo pričekati dobro svjetlo, kojega po svemu sudeći biti neće.
Uglavnom, fotografiju sam snimio sa postojećim svjetlom. Ako ništa drugo, poslužit će kao podsjetnik za kompoziciju koju bi mogao snimiti kad svjetlo bude, odnosno kad uvjeti budu zadovoljavajući. Dok čekam sunce, da li će se ponovno pojaviti, stavio sam ND1000, znači 10 blendi filter na objektiv fotoaparata i okinuo jednu ekspoziciju od 3 minute. Pa idemo pogledati da li je kaj uspjelo ili ne. Dugo ekspozicijska fotka je prilično dobro ispala. Barem tak izgleda na ekranu fotoaparata. Kakva je u istinu vidjet ću tek kad ju prebacim na računalo. U međuvremenu na obzoru se počelo sramežljivo pojavljivati nekakvo svjetlo na mjestu gdje bi sunce trebalo zaći, pa ostaje pričekati još nekakvih 20 minuta i vidjeti hoće li zaista sunce proviriti i dati to malo svjetla koje željno očekujem ili ništa od toga. Od očekivanog svjetla neće biti ništa. Komarci su i ovdje postali nesnosni jer prestao je puhati vjetar, smirilo se sve i mislim da je vrijeme da jednostavno, kako bi mi Međimurci rekli, hitim puške v kuruzu i predam se za danas. Mislim da ću unatoč svemu imati jednu, dvije, možda čak i više zadovoljavajućih fotografija. Naravno, neće to biti nekakva vrhunska djela, međutim više od konačne, od nekakve super fotografije me veseli sam čin stvaranja, znači odlazak na teren, boravak vani u prirodi, iščekivanje, pa i mala recimo onak satisfakcija kad pogodim, kad dobro prognoziram razvoj vremenskih prilika i takve stvari. Znači ukupni nekakav dojam mi je puno važniji nego sama fotografija. Naravno, fantastično je kad se vratim doma i s nekom onak izuzetno kvalitetnom, izuzetno dobrom fotografijom. Međutim, fotografski nerv treba vježbati, treba izlaziti na teren, moram se prisiliti i kad nisu dobri uvjeti i kad mi se ne da, otići van, fotografirati i u lošijim uvjetima i iz loših prilika probati stvoriti barem prosječnu fotografiju. Ako ništa drugo, imam jednu kompoziciju zanimljivu koju ću moći isprobati u budućnosti u malo boljim uvjetima. Malo sam vježbao oko i svoju moć predviđanja situacije, a i proveo sam ugodno popodne vani, odnosno ovo ugodno pod navodnicima jer komarci su zaista poludjeli. Nakon ovih nekoliko tjedana kiše namnožili su se i nema nam spasa. Sad znamo kak je osjećanjima. Eto, toliko u ovom videu. Ako vam se sadržaj sviđa, slobodno dajte palac gore. Naravno, uvijek se možete i pretplatiti na kanal, tako ćete biti u toku sa novim videima na kanalu. A ako vas nešto zanima, slobodno pitajte u komentarima ili me kontaktirajte putem društvenih mreža. Imam Facebook profil i profil na Instagramu, pa budite slobodni kontaktirati me tamo. Ništa, škvadro, to je to za danas.
idem sad doma pod tuš oprati ove silne ubode komaraca sa sebe i vidimo se u idućem videu. Pozdrav!